To se ovim putem pozivaju sve časne i moralne osobe da se bez obzira na stranačku pripadnost ili ideologiju kojoj pripadaju kroz gospodarske programe Hrvatskog svjetskog sabora i Vijeća hrvatskog naroda okrenu narodu, izaberu narodne zastupnike u svojim sredinama i počnu raditi za boljitak voljene nam domovine Hrvatske. Kroz Vijeće hrvatskog naroda i Hrvatski svjetski sabor imat će jedinstvenu priliku konačno, neovisno i pravedno zastupati narodne interese kroz kvalitetne gospodarske programe koje su izradili vrhunski hrvatski i svjetski stručnjaci i koji garantiraju ekonomski i gospodarski prosperitet, kako cijele države, tako i svih građana Republike Hrvatske u domovini i izvan nje.